se podsjetila na ove neke povijesne činjenice koje su vezane uz 2. maj i na to da je uopće obilježavanje 1. maja povezano sa... Može basni malo govoriti. Dakle, da je 1. maj usko povezan sa organiziranjem radnika, a time i sa sindikatima i sindikalnom borbom. I ove godine, eto, 1. maj, možemo reći napokon, bi trebalo rezultirati sa nekim prosvjedima, sa protestima, sa protestiranjem protiv ovakvih ili ovakvih uvjeta u kojima se radništvo nalazi. I u tom smislu naglasak na ovoj tribini jest, kao što smo mogli vidjeti po onim poznanim govornicima i govornicima, upravo na sindikatima. Prvi među njima koji će pozvati da nešto kaže Marija Veković iz novog sindikata. I tu treba napomenuti da ove radikalnije elemente među prisutnom publikom, što god bi mislili o sindikatima i o sindikalnoj sceni uopće, ipak postoje neki ljudi, ako ne već i neki sindikati koje možemo nazvati progresivnim ili najmanju ruku mislećim snagama sindikalne scene. Mario Veković je jedan od tih, to je nesumnjivo, i zato bih vas Mario pitao, dakle, da iz perspektive svoga dugogodišnjeg ili ne znam više decenijskog djelovanja na sindikalnoj sceni kažete što to kod nas rade, kako djeluju sindikati i šta bi trebalo raditi, odnosno kako bi trebalo djelovati i šta bismo svi mi, eventualno ukoliko se stvori neka šira platforma i koalicija, trebali raditi da bismo ostvarili one ciljeve koji su zapravo bili zapisani u nevidljivoj agendi sindikalne borbe. Ja ću izaći tamo ipak jer je mikrofon i nakon što je kolegica dala ovaj uvod, Generalno, eto, malo, ajmo reći, pokljuvala sindikalnu scenu u dobroj mjeri opravdano, moram reći. Ja ću pokušat odgovoriti na ovo pitanje. Znači, prvo, što danas sindikati u Hrvatskoj rade? Ovako, ja ću prvo uvodno reći svoj stav generalno o onome što rade sindikati u Hrvatskoj sindikalnoj sceni. Dakle, prvo, bez obzira što ni ja nisam zadovoljan tom scenom, situacija bi bila još gora da ih nema. Dakle, popunjavaju jednu prazninu, jedan prostor koji se mora popuniti, koji je nekakav amortizer. Dakle, sve ovo što je govorila kolegica je, uglavnom bi se složio, ali bi imao s njom diskutirati dosta, ali nećemo sad opterećivati skup. No, međutim, sve ove promjene ipak, zahvaljujući djelovanju sindikata, idu relativno polako i daju nam zraka i prostora da možda upravo nekakav pokret otpora se složi, jer vjerujte mi da bi ovaj neoliberalizam koji nam se nameće bi nas pomeo u roku od 2-3 godine, da nema barem džepova otpora, sindikati su ipak jedan džep otpora, makar vrlo inertni i vrlo loši. Što rade danas sindikati? Sindikati učlanjuju radnike. Sindikati, dakle, ajmo reći, kad sam imao u sindikalnoj školi tu temu, kad sam mlade sindikalce pokušavao učiti što bi trebalo raditi, onda postoje dva područja kojima se sindikati trebaju baviti, dva bitna područja. Jedno je zaštita prava. Nažalost, kod nas je koncentracija rada sindikata na zaštiti postojećih prava. Po mom mišljenju, to je velika greška. Na zaštiti postojećih prava sindikati rade u jednom segmentu čak i jako dobro. Ako gledamo segment organizacije pravne zaštite, onoga što ovaj čas piše u zakonu, što ovaj čas piše u kolektivnim ugovorima, makar i to slabi zadnjih godina, vidim da bez metka padaju neke tvrtke, radnici u nekim firmama ostaju bez, čak i gore prolaze nego možda prije 10 godina kad sam ja mislio da je najgore i da gore ne može biti. Pardon, prije 14 godina, 99. Onda sam mislio da smo došli do dna, vidim danas da nažalost nismo. Dakle, u tom segmentu zaštite prava, ja mislim čak da su sindikati u Hrvatskoj relativno dobro organizirani, podređeni su toj ulozi. Međutim, onaj drugi dio koji bi trebali raditi sindikati, ja mislim da je, da smo zakazali. A radi se o promicanju interesa. Dakle,
Prvo, kroz kolektivno pregovaranje. Dakle, pregovara se u cijeloj Hrvatskoj, pregovara se neprestano svakoga dana, svakog jutra, svaki mjesec, svake godine. Međutim, u tim pregovorima hrvatski sindikati su, po mom mišljenju, nedovoljno uspješni. Vrlo često se pregovara, evo konkretno, do ovih događanja zadnjih. Sindikati koji djeluju u državnim i javnim službama pregovarali su, a i danas se to dešava, ja sad kad s njima surađujem u nekim pregovorima vidim, dakle da funkcioniraju na način da se od državnih službi, ministarstava i tako dalje dobivaju prijedlozi i to je tema pregovora. To je totalno suprotno nekoj ispravnoj sindikalnoj ideologiji. Dakle, sindikati trebaju pisati prijedloge kolektivnih ugovora, trebaju zajedno sa radnicima konstruirati nekakvu razinu prava koju želimo doseći i onda se za nju boriti. Zajedno sa tim radnicima koji su prvo rekli mi želimo to i to. Koja bi trebala biti naša uloga? Naša uloga bi trebala biti, ok, pribaviti informacije tim radnicima koji ne moraju imati dostup svim informacijama da se vidi da ti ciljevi ipak budu u okviru nečega što je realno, jer kad se ide u borbu na ispravan način za kolektivni ugovor, onda mi, barem u novom sindikatu, radnicima kažemo, dakle, vi kreirate, ali vi morate biti spremni za to i poginuti. I mi idemo sa vama do kraja. Međutim, ako se ide u takvu borbu, u pregovore gdje je čovjek spreman ići do kraja, onda je glupo da se postavlja nerealne ciljeve, znači unaprijed idemo u smrt. To je glupo, to dakle nije dobro. Međutim, mi moramo te informacije pribaviti i te ciljeve ipak zajedno sa radnicima iskreirati i tek onda bi sindikati imali pravu potporu članstva. Dakle, ako članovi sudjeluju, mi nažalost imamo, dakle, ili piše vlada prijedlog kolektivnog ugovora, kod poslodavaca vrlo često poslodavci, a kada pišu sindikati, onda pišu stručne službe u sindikatu. Nažalost, radnici koji rade u stručnim službama u sindikatu povremeno zaborave kako izgleda radnik. To nam se dešava. To je vrlo česti slučaj, jer pravnici, šta će pravnici ići u, ne znam, u tvrtku, šta će oni ići razgovarati, to nije njihov posao. Oni trebaju štititi radnike na sudu, trebaju biti tamo, davati pravne savjete i usluge, ali ne idu na teren. Dakle, tu se gubi nekakva veza, na teren idu neki drugi ljudi, kontakte s radnicima imaju neki drugi ljudi i tu dolazimo do problema. Ne kreiramo i općenito, znači, u promicanju prava, iako se kolektivni pregovori vode, i to je jedna od bitnih funkcija koje hrvatski sindikati rade, pokrivenost kolektivnim ugovorima u Hrvatskom je vrlo visoka po nekakvim međunarodnim standardima od onih ljudi koji rade. Dakle, u zapadnoj Europi daleko manje ljudi pokriveno kolektivnim ugovorima nego što je to u Hrvatskoj. Međutim, naravno da će svaki poslodavac dozvoliti da se potpiše kolektivni ugovor koji on ispoštuje, a da nije posegnuo uopće u kasicu. On će to potpisati. Zato što nije bilo pritiska kojim se od njega tražilo da potpiše nešto što on možda nije htio dati. Takve situacije su, nažalost, rijetke, što znači u tom segmentu su sindikati malo zakazali. Međutim, ja ću sad govoriti o sljedećem segmentu koji se vrlo tiče ovoga o čemu se danas razgovara, a gdje ja smatram da smo mi u Hrvatskoj, cijela sindikalna scena, totalno zakazali. To je borba za one šire, puno šire društvene ciljeve i interese koji su širi od uskih interesa sindikalnog članstva. Znači, danas vrlo često u hrvatskim sindikatima će se čuti filozofija mi smo interesna organizacija, mi se borimo za interese naših članova. Međutim, treba se postaviti kontrapitanje. Da li je moguće izgraditi neku mikrosredinu gdje će biti zadovoljni članovi, ne znam, 100 ljudi u nekoj tvrtki jer će oni dobiti dobru plaću, ako u okolini ljudi nemaju posla, ako imaju nikakve plaće ili ne primaju plaće. Nažalost, vidimo da unazad ovih već 20 godina su jako rijetke akcije solidarnosti kojima su radnici koji imaju sređene odnose i koji su imali dobre plaće, su davali podršku onim radnicima koji se kroz svoje sindikate su pokušali izboriti za ono, dakle, što oni već imaju. Dakle, neki ljudi su sanjali nešto što su drugi ljudi imali. Danas se dešava jedna stvar koja je loša, ali čini mi se dobra za globalnu sindikalnu scenu, a to je da su pod udar i pod pritisak došli oni kojima je bilo uvjetno rečeno pod navodnicima dobro. Znamo svi da nikome nije bilo nešto specijalno dobro, ali smo imali jednu kategoriju ljudi koja je imala
sigurnu poziciju, siguran posao, sigurnu plaću, svaki mjesec u isto vrijeme, pa kakvu tako. A imali smo kategoriju ljudi koji su imali kompletno nesigurnu situaciju, nisu znali do kada će raditi, da li će dobiti plaću, a plaća im je bila znatno manja. E sada kad su ugroženi i ovi koji su bili uvjetno rečeno u nekoj normalnoj poziciji, ne povlaštenoj, samo normalnoj, živjeli su, ajde recimo, kao poludostojanstveno. E sada, sada dolazi do objedinjavanja, sad dolazi do više, ajmo reći, poruka da trebamo biti solidarni, jer sad definitivno smo svi u državi, polako postajemo svjesni da nitko nije siguran i da se moramo objediniti u nekoj borbi. U dosadašnjim godinama, dakle, izostalo je uopće svijest sindikata da je bitno boriti se za šire društvene interese, pa ću reći da osvijetlim primjer, mislim da ćemo najbolje to osvijetliti kroz reakciju sindikalne scene na privatizaciju u Hrvatskoj. Dakle, jedna po jedna tvrtka su padale. Radnici u tvrtkama koje su išle u privatizaciju i radi toga bile opljačkane i uništene su se borili, ali tek onda kad su došli pod udar. Dok je susjed ostao bez posla, to nije bilo važno. Kad je došla moja tvrtka, onda sam bio spreman ići na Trg Republike, Bana Jelačića, Markov trg, radikalne akcije, vezat se lancima i ne znam što. Ali nisam se bio spreman vezat lancima ako je susjed ostajao bez posla i ako se njegova tvrtka zatvarala. Tu su sindikati zakazali. Ja se sjećam 90. godina kada sam osobno bio vrlo često prozivan jer sam pokušao organizirati male dioničare, tako zvane, jer sam tvrdio u sindikalnim krugovima da je to pravo koje proizlazi iz rada, da ga moramo zaštititi, a bilo mi je rečeno to je sad privatno vlasništvo, to su maltene kapitalisti, pa ono, nema, šta imaju sindikati s tim? I definitivno sindikalna scena je ostala tu njema, dovelo nas je do ovoga što imamo. Reći ću drugi primjer. Na primjer, velike probleme sam imao kada sam štitio interese radnika koji su dobili životni stambeni prostor u samačkom hotelu tvrtke Končar. Pa je onda kroz privatizaciju taj samački hotel trebao biti izručen nekom privatniku, a ljudi bačeni na ulicu. Dakle, kada sam ja organizirao te ljude i spriječio deložaciju, evo, hvala Bogu, od 97. do danas su još tamo, znači ipak je to vrlo bilo uspješno, dakle, ja sam bio prozvan od sindikata Metalac, granskog sindikata gdje spada Končar, jer su oni rekli, ali to je protiv interesa, naš sindikat to smatra da ne treba raditi. Dakle, šta ima sindikat sa tim gdje ljudi stanuju i da li će ih se izbaciti na cestu ili ne? Dakle, vrlo jedan nelogičan pristup, još ću reći treći primjer koji govori o odnosu hrvatskih sindikata do sada, gdje smo zakazali. Naprimjer, statut brojnih sindikata je krajem 90. imao odredbu, kao što ima i danas, o prestanku članstva. Znači, osim što članstvo prestaje, ne znam, smrću radnika i članjivanjem, naravno, jedna od odredbi je bila da prestaje članstvo stečajem poslodavca. Dakle, meni je bilo nonsens. Dakle, trenutak kada je radniku najviše potrebna pomoć, radnik je plaćao tu članarinu, bio je član 10 godina, ajmo reći i od prije neki 20-30, sad kad mu je najviše potrebno, jer on u stečaju ne zna on postaviti svoje zahtjeve prema stečajnoj upravi, ne zna zaštititi svoje interese, treba mu pomoć, a onda su ljudi dolaze u sindikate, ovi su im rekli, gledajte, ali vi više niste naši članovi, jer mi vam ne možemo davati pomoć. Opet sam bio crna ovca, pa sam trpio kritike zašto ja sad organiziram radnike koji su u stečaju, jer šta više ima sindikat s tim. Dakle, da rezimiram, do sada, ono što sindikati smatram da nisu radili, su te zaštita širih interesa društvenih, i sada, ja ću se osvrnuti sada kratko samo na ovaj prvosvibanjski najavljeni prosvjed. Dakle, meni je jako drago da dolazi do zajedničkih akcija, ja ću reći otvoreno, ne smatram da su dobili sindikati podršku dobiva situacija. Ja osobno smatram da se radi o nečem što smo već vidjeli puno puta,
Nisam jako sretan onim što se dešava ovih dana, jer kad Jutarnji list piše malte ne da treba ići na prosvjed, onda ja znam da tu nešto ne štima. I ja sam u strahu. Ja sam osobno u velikom strahu. I sada ću dati kritiku ne na sindikalnu scenu, nego na cijelu društvenu scenu. Što nam nedostaje, što nam je nedostajalo svih ovih godina? Nedostaje nam koncept. Dakle, ovo što danas se dešava, ovo je fantastično. Ovo što se dešava zadnjih godinu dvije u Zagrebu, što vidim, je fantastično. Javljaju se mladi ljudi koji pokazuju interes. Toga, vjerujte mi, prije 10-15 godina nije bilo. Pojavljuje se akademska zajednica koja pokazuje interes, što je fantastično. Toga nije bilo. Dakle, ja sam 90. godina sa ljudima se klošario po cesti i prosvjedovao, a nije došao ni jedan znanstvenik da kaže, ljudi, ali treba ići u ovom pravcu ili u onom pravcu. Ja to nisam znao, ja tvrdim da ne znam ni danas, niti je moj posao to znat, moj posao ljude izvesti na ulicu. Ali kad sam ja vidio 4-5 godina da samo pušimo, ja sam prestao to raditi i čekam dan kada ćemo moći pobijediti. Moći ćemo pobijediti kad se ove snage objedine, kad se napravi koncept što želimo i kad onda krenemo u neku osmišljenu zajedničku akciju. Ovaj 1. svibnja to nije, ali ja smatram da je dobro pokazati da ima ljudi, dobro je, ja se nadam da će doći što više ljudi, čisto da se pokaže, ali ponavljam, element Jutarnjeg lista mi govori da ovo nije ta akcija koju ćemo, jer kad će Jutarnji list govoriti ljudi nemojte ići, onda će to biti pravi prosvjed i onda ćemo možda nešto napraviti. A ono čega se sad bojim, biti će prosvjed, u Jutarnjem listu će se pisati lijepo kako su ljudi došli, nisu išli na grah, iako će ići i na grah, popljuvat će tamo Bandića, naravno jer to je sad in, a onda bili su na prosvjedu, a onda će nam za 2 ili 3 ili 6 mjeseci isplivat Karamarko. E to je ono što ja ne želim. To je ono što ja ne želim, čak se bojim. Da li će on ovdje? Neće on skupiti. Jutarnji će mu skupiti. Ili takvi, ja sam rekao Jutarnji, ali ajde, ima ih još. Molim? Na, ma gledajte, ja ću, moram kratko se samo osvrnuti ovako, jer boli me kad se govori o tom grahu, Maksimiru i na jedan način koji je nedovoljno, ja ću čak reći kompetentan. Dakle, ja vam moram reći, tradicije Maksimira vjerojatno ne bi bilo da ju ja nisam 96. spašavao. Ali 96. godine, ja koji nikad veze nisam imao sa socijalizmom, komunizmom, ničim, ja sam bio komunjara. Jer sam se trudio da se na velikoj pozornici u Maksimiru održi priredba. I dijelili smo kobasice, nismo imali novaca za grah. Okupljali smo radnike i ja sam održao prosvjedni govor. Ja sam bio ponosan kad nam je 98. ili 99. u park Maksimir došao tadašnji predsjednik Franjo Tuđman. Ali su mi svi rekli da sam lud kad sam osobno Franji Tuđmanu uručio letak, prosvjedni letak, gdje smo popljuvali cijelu tadašnju vlast. Svi su mi rekli pa ti si lud, pa uhapsit ćete. Dakle, bilo je elemenata prosvjednih itekako i bila su vremena druga. Nažalost, istina je da se nakon toga su se stvari razvodnjavale i počeli su nekakvi smiješni govori se tamo redati, to je činjenica. Ali ne može se tako banalizirati cijelu stvar. Dakle, osobno sam se zalagao 2000. godina i organizirao nekoliko puta prvosvibanjske prosvjede, nigdje nije bilo ni udruga, ni drugih sindikata, ni građana. Čak su me ismijavali u Jutarnjem listu, došlo je samo 600 ljudi, ne znam. Ali mi smo tradiciju prosvjeda za 1. svibnja održali kao novi sindikat, jadan, mali, nikakav, ali smo ipak uspjeli i hvala Bogu dočekali da bude zajednički prosvjed s kojim ja nažalost kažem nisam jako sretan, ali sam sretan da se kreće prosvjedno, ali sam jednako tako sretan da će građani Zagreba održati i tradiciju Maksimira, a i novi sindikat je započeo novu tradiciju u Jarunu. Ja ne smatram ništa lošim, to je dan kad mi moramo radnicima omogućiti i da osjete da je to njihov dan, ali se potpuno slažem i uvijek ću biti sudionik, a kad bude ozbiljnije i organizator. Ovaj puta sam se malo nosit ću zastavu i tako, ali nisam u organizaciji. Ja se bojim ovoga. Gledajte, 5 šefova sindikalnih središnjica koji su uspjeli ne iskoristiti 800.000 potpisa. Dakle, ako netko misli da će doći do društvenih promjena, neće. Ali ok, izađimo, pokažimo da nas ima.
ali radimo na nekoj organizaciji, da za godinu, dve, tri ili pet svi zajedno nešto napravimo i da, dakle, nemojmo samo kritizirati sindikate. Ajmo im kao društvo davati zadaću. Ajmo im reći, ljudi, vi trebate napraviti to i to i raditi klimu da ako se nešto ne napravi u nekom općem interesu, da stvarno ljudi znaju da ti ljudi ne vrijede. Ali duga je priča, 10 minuta sam već prekrdašio, neću više i jedino posle eventualno diskusije.